s kaznama. Spojen je most Cetina u Omišu. Trenutak je to koji se dugo čekao. A za prolazak prvih automobila čekat će se do jeseni. Kirurški precizno zavarivanje posljednjih milimetara, vatromet i most Cetina je spojen. Drago mi je što sam učestvovao u ovom projektu i drago mi je što sam odradio zadnji var. No i ovaj projekt obilježilo je kašnjenje. Odgađanje otvaranja je zbog objektivnih okolnosti, da imali smo i tu odrona. Film o tijeku gradnje premijeru i ministru Butkoviću privukao je pozornost, kao i zadnji var. Spojili smo ovaj most, pa sad možemo dalje. Da. I ovo će držati pošteno. I izdržao je, i to cijelu svitu. Da ne ide mi želimo. Mora malo plesati. Plesnjak nismo vidjeli, a veselje stanovnicima šireg omiškog područja nakon ovog spajanja tek treba doći na jesen, kad se očekuje prolazak prvih vozila. Ključna prometnica za Split i za rasterećenje prometa, to je dionica Solin-Split, Stobreč, Dugi Rat-Omiš. Biće nastavljena, investicije idu dalje, cijeli projekt je vrijedan oko 320 milijuna eura i izgradnjom te brze ceste rasteretit će se naravno magistrala. Kad će sve biti gotovo? Ne možemo mi točno danas reći kad će to biti gotovo, budući da znate kad raspišemo natječaje, onda idu žalbe. Stanovnici znaju da su ovo dugo čekali. Čekujete li možda prvi prolazak mosta? Ja, osobno. Pa ne vjerujem da ću ja biti prvi, ali jedva čekam da prođe. Pa makar i na noge. Će to pomoći razvoju Omiša? Slušajte, kako kaže naši HDZ-ovci, pa struka je to radila i vjerojatno će pomoći. E, a do sada smo uvijek imali sriće s otim strukama, pa vjerojatno ćemo i ovo. Samo most Cetina vrijedan je 23 milijuna eura. Kako ćete vi proslaviti kad krenu prvi automobili preko mosta? Kako? A ništa, treba ih blagosloviti. Što Bog da, bit će. Malo obzirnosti i blagoslova traže i u Omiškom zaleđu, gdje traže uređenje ceste, kroz koje će prolaziti sav promet s mosta. Idemo i uživo u Omiš, gdje